Spomenik cetinskom i crnogorskom pjesniku Aleksandru Lesu Ivanoviću otkriven je danas u Parku pjesnika na Cetinju. Cetinje i Cetinjani, prema riječima gradonačelnika prijestolnice Nikole Đuraškovića, kroz svoju istoriju, književnost i poeziju imaju se sa kime ponositi i dičiti, kako u ostatku Crne Gore, tako i pred cijelim svijetom. A kako ističe, ako je iko nebo umio prebaciti u sobu preko slomljenog okna, to je umio veliki Leso Ivanović. Naš grad Cetinje i cetinska godišnja doba su u njegovoj poeziji bila nezaobilazan i sve prisutan element. A Leso Ivanović je to radio na način kako samo oko pjesnika može da vidi i u svojim djelima tako neprolazno opiše. U predgovoru zbirke poezije Stihovi, koja je objavljena 1950. godine, Leso je napisao da je svojim načinom života potpuno zapečatio svoju sudbinu kao književnika. Međutim, 7 decenija kasnije, mi možemo izmijeniti smisao njegove rečenice i reći da naš Aleksandar Leso Ivanović jeste zapečatio svoju sudbinu kao književnik, ali je to uradio time što je postao jedan od najvažnijih pjesnika u crnogorskoj književnosti. Spomenik pjesniku Aleksandru Lesu Ivanoviću je figura u stojećem stavu koja u ruci drži svežanj ispisanih listova. Autor skulpture Zlatko Glamočak time je htio naglasiti da se radi o pjesniku, autoru istančanih lirskih ostvarenja koji je svojim stihovima na prefinjen način oslikavao atmosferu Cetinja. Okrenuo sam u pogled ka nebu, ali u stranu gdje on u suštini ispraća oblake, gdje je Leso u stvari vrlo sličan drugoj usamljenoj osobi, to je stranac od Bodlera, koji je odbacivao sve materijalno, osim oblaka. Tako i Leso, taj svežak papira kojima su stihovi, on ih nekome predaje, ne gledajući ga, jer je njegova misao i pogled vezan za nebo. Također, nastojao sam da ga ne radim uglačano, već da to negdje materija posjeća na krška, da se prilazi Cetinju, i da bude jedna živa figura. Ideja o podizanju spomenika Aleksandru Lesu Ivanoviću i ideja da se prostor na kome se nalazi nazove Park pjesnika začeta je 2015. godine. Naš sugrađanin Vesko Pejović svojom upornošću i istrajnošću kroz 7 godina tu ideju je doveo do realizacije. Sa velikim zadovoljstvom sam pokrenuo građansku inicijativu da se ovaj skver preimenuje i uredi, da to bude park pjesnika, da u njemu bude skulptura u prirodnoj veličini našeg najvećeg liričara Aleksandra Lesa Ivanovića. Ovo je prvi spomenik Cetinjaninu, koliko ja znam, prvi spomenik. Znači, što je vrlo značajno, jer na neki način Cetinje se vraća sebi i okreće sebi i svojim uspješnim izdancima. Akademski slikar Mijo Adžić zadovoljan je zbog činjenice da je naš veliki elegičar konačno dobio svoje mjesto na Cetinju. Ja sam sretan da se danas odaje ovakva pošta na ovakav način, tako da za sva vremena ostaje njegovo ime u zlatnim slojima upisano kao najveći poeta i elegičar i zaslužio se poput Prevera, poput Puškina i drugih velikana svjetske poezije i njemu podigne spomenik na ponos Crne Gore i crnogorske kulture. Autorski tekst o Aleksandru Lesu Ivanoviću pročitala je Anđela Čipranić iz Sekretarijata za kulturu, dok su stihove govorili glumci Ana Vučković i Vukan Pejović.